Zdravo dragi moji i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo spremati ove divne Schwarzwald kocke. Za pripremu ovog kolača prvo će nam biti potrebno da uzmemo jedan kompot od višanja i da ga procijedimo kroz sito kako bi višak ovdje izašao. Vi možete koristiti i sveže višnje ako imate ili u zamrzivaču. Višnje ćemo ostaviti da se cijede, dok će nam za koru biti potrebno 4 jajeta i 200 g šećera. To ćemo pjenasto da umutimo. Kada smo to pjenasto ovako fino izradili, da bude svilenkast smjesa, ja sam mutila 3 do 4 minuta. Sada ćemo uzeti jednu kašiku Nescafe i to ćemo da prelijemo sa dvije kašike ključale vode, odnosno vrele vode. To ćemo malo da izmiješamo i stavit ćemo sa strane kako bi se samo kafa otopila. A u ovo ćemo dodati 200 g otopljenog margarina. I promiješati. U to ćemo dodati, vi možete dodati vanila šećer, ja ću dodati ovu vanilu buter. Neće da sada zumira, uglavnom ovo je vanila buter. Ja ću dodati nekoliko kapi, vi možete slobodno vanila. Meni se ovo malo ljepše osjeti, tako da koristim ovako za neke kolače koji će dobiti jako fin ukus. I dodajemo našu kafu. Sve to sjedinimo. Sada ćemo u smjesu dodati pola peciva ili jednu kašičicu. Dodajemo 50 g kakaa. Vi možete ovo sjediniti sa brašnom, ja ću ovako, meni je tako jednostavnije. I ovdje imamo 100 g brašna. Sve to fino sjedinimo. Kada smo napravili ovako finu smjesu, sada ćemo da dodajemo naše višnje. Samo morate imati u vidu da moramo ostaviti malo višnji da imamo za dekoraciju. Ja ću ovako otprilike da ostavim nekoliko. I ovo ćemo sada da izmiješamo. Kada smo višnje sjedinili sa smjesom, sada ćemo da to prebacimo u pleh. Ja sam uzela pleh 20x30 i taj pleh sam namazala sa malo ulja i brašna. Sada ćemo samo znači smjesu da prelijemo u taj pleh. A peć sam uključila da se grije na 180 stepeni i kolač ćemo peći nekih pa recimo 20 do 25 minuta. Vi to obavezno provjerite sa čačkalicom. Smjesu ćemo samo ravnomjerno rasporediti. Ovaj kolač je jako, jako ukusan. Osjeti se dosta čokoladni ukus. Ko voli čokoladu, voće, višnje, bilo šta, od toga vjerujte da će vam se svidjeti. Ja često pravim postnu verziju torte Schwarzwald. Ona je fantastična i ja sam je nekoliko puta spremala kod sebe posnu. Poslije toga sam podijelila recept i na svakoj slavi koju odim da je posna ili dječji rođendan, uvijek bude ta posna torta. Tako da je stvarno i ona divna, a jedne prilike ću i nju da spremim.
Kada smo ovako fino sve poravnali naše višnje, kolač pečemo, kao što sam rekla, na 180 stepeni, 20 do 25 minuta. Pečen kolač, ostavimo da se dobro prohladi, nekih sat vremena sigurno. I onda nastavljamo dalje sa radom. Sada ćemo u dva deca pavlake ugrijane do vrenja staviti 200 g čokolade i ostaviti lagano da se otopi. Umeđu vremenu malo promiješajte kako bi se čokolada ravnomjerno otopila. Ujednačen ganaš prelijevamo preko hladnog kolača i lijepo ćemo ravnomjerno da nanesemo da se to sve ujednači. Kada sve to nanesemo lijepo, kolač ostavimo najbolje 2-3 sata ili preko noći da se sve to lijepo stegne i ujednači. Onda kolač možete da sječete. Kolač ćemo ukrasiti sa šlagom. Vi možete i ostaviti, ako ne volite sa šlagom, ostavite ovako i oni će svakako izgledati savršeno. Na vrh možete dodati jednu višnju koju smo ostavili da se ocijedi ili nešto po vašoj želji. Nadam se da će se i vama svidjeti recept. Ako vam se video sviđa, pretplatite se na moj kanal. A mi se vidimo u nekom novom videu.